Dobar dan. Dobrodošli u moj novi vlog. U današnjem vlogu gazimo se u lažu sa Landinijem. Evo iz prvog lica i to snimim. Tako da napravit ću samo ovak jedan dio kako se gazi se u lažu sa Landinijem, kako izgleda iz prvog lica, tako da neću editovat videoklip na u laptopu, tako da kako ispani ispani, takav će biti na YouTube. Tako da silaža napravljena davno, ali ovaj silaža se pravi za svaki slučaj da se ne bi zapalo, znate. Napravili smo mi dvije jame, ali ova silaža, ajde slučajno ako zafali da imamo da se prebacimo. Tako da smo još malo nasekli kuruza što je moglo da se sjeće, što da se moglo nasjeći što je bilo imalo zeleno i imalo ljeba. Tako da traktor od 600 to jako lijepo gazi Landini, tako da ide lijepo, a i uopće nije teško gazi sa njim kao sa onim Hurmanovim. Vidite, ovo čak ne upotrebljava ni kvačilo, ništa čiste, samo napredna za redukcija i to je tu. Tako je lijepo, još kad se pojača muzika u traktor njelina bude sad što sam ja sad ugasio radio da ne svira zbog toga što mogu da opkopio raditi zabavnu videoklipova. Thank you.
to bio to. Nije nešto specijalno, samo da snimim kako izgleda Landini iznutra kad se gazi silaže. Do sljedećeg vloga, ostavite mi živi, zdravi i ćao!